Dobar dan, draga moja djeco. Evo nas opet skupa i danas smo na času moje okoline i likovne kulture, treći razred. Danas ćemo razgovarati o divljim životinjama. Prethodni čas ste učili o domaćim životinjama i vjerujem da ste naučili i riješili svoje zadatke koje ste trebali da riješite za taj put. A sada prvo ponovimo malo šta ste to naučili. Danas će mi pomoći moja draga kolegica Selvedina u jednoj igri asocijacije. Pa pogledajmo šta sam pripremila za vas. Izvoli kolegice, reci jedno polje A1. koje ćemo otkriti. Evo ga, A1. Dobro. A4. Ispod polja A1 imamo riječ mlijeko. Dalje A4 muče. To je lako, krava. Pa da vidimo, brzo si draga kolegice, da vidimo je li to rješenje tačno. Bravo za moju dragu kolegicu, a da vidimo šta se to krilo ispod A2, tele, A3, bik. Dakle, mlijeko, tele, bik, muče, asocira na kravu. Hajmo dalje, draga kolegice, da se zabavimo Sada malo. biram B3. Može. Krzno. B1. Evo ga, med. Mislim da je medvjed. Pa da vidimo. Bravo! Jej! Sve pohvale, draga kolegice. Evo idemo dalje. Hvala, B2 je Brundo. Med Brundo. Svi ste čuli za njega. Dalje. B4. Zimski san. Medu spava zimski san. To svi znate. Dakle, med, brundo, krzno, zimski san, medvjed. Idemo dalje. sada biram polje D2. Malo. D2, evo ga. Brzina. Mislim da bi mogao biti zeko, ali otvorit ćemo i D4. Može. Strah. Zec. Za koga se kaže da je strašljiv kao Zec. zec? Je. Dobro, Izgleda da mi dobro imam ide. odlično. Kratak rep i D1, duge uši. Duge uši, brzina, kratak rep, strah, rješenje je zec. Idemo dalje. Sada biram polje C1. Dobro. Mlijeko. I treba će mi pomoći C2. Miš. C4. C4. Devet života. Za koga se kaže da ima devet života? Mislim da je mačka. Ma bravo, kolegice. I ovaj put si pogodila. C3, prede mlijeko. Miš, prede, devet života. Asocira na mačku. A sad pogledajmo riječi zapisane crvenim slovima. Krava, medvjed, zec, mačka. Molim, konačno rješenje, draga moja. Mislim da su to životinje. Fu, jeste vi znatiželjni? Vjerujem da Evo, jedva jeste. čekam konačno rješenje. Evo ga, bravo! Može aplauz jedan za moju dragu kolegicu i tačna rješenja. Zahvaljujem se na pomoći. Hvala i tebi, prijateljice, jer si me pozvala. Ja zaista volim igre, pa me tvoj poziv oduševio. Hvala još jednom. A mi nastavljamo dalje. Evo ga, životinje. Pa da vidimo šta smo ranije naučili. Žive uz čovjeka u njegovom domu ili u seoskom domaćinstvu i koriste mu. To su domaće životinje, kako ste ranije naučili. Žive u prirodi, u šumi ili zoološkom vrtu. Vrlo su plahe i divlje. Same se brinu o sebi i hranu nalaze u prirodi. Vjerujem da ćete pogoditi da se radi o divljim ili šumskim životinjama.
A sada da vidimo koje su to divlje životinje. Na slici vidimo vjevericu, jelen, jež, lisica, medvjed, kuna, vuk, zec. Neke divlje životinje su vrlo plahe i boje se ljudi. Neke od njih su vrlo opasne. Mogu oboljeti od bjesnila i prenijeti ga na druge životinje i čovjeka. Ja ću vas zamoliti da sada lijepo prepišete naslov, da zabilježite u svoje sveske imena divljih životinja i da prepišete rečenice zabilježene crvenom bojom. Divlje životinje i mladunčad. Kako ste vidjeli na prošlom času, domaće životinje imaju svoju mladunčad. Također i divlje životinje imaju svoju dječicu, svoju mladunčad. Pa da vidimo koje su to njihove porodice. Na prvoj slici vidimo jednog jelena koji ima prekrasne
rogove, ali vrlo opasne. A na slici ispod je majka srna sa mladunčad. Znači, jelen srna i lane. Dalje, na sljedećoj slici vidimo medvjeda, zatim medvjedicu i njene mečiće. Na sljedećoj slici je lisac koji pije vodu, ispod je lisica i njeno mladunče lisiće. Ja vas molim da ponovo zapišete divlje životinje i mladunčad i da ih ovako grupišete u ove skupove koje sam vam prikazala. Idemo dalje. Da vidimo kako to dijelimo životinje prema načinu ishrane. Čime se sve životinje hrane? Pa pogledajmo. Životinje meso jedi, biljo jedi i sve jedi ili svašto jedi. Meso jedi. Hrane se mesom, kukcima, crvićima, manjim životinjama. Biljojedi se hrane biljkama i sjemenkama. A svašto jedi hrane se i biljkama i životinjama. Biljojedi. Pogledajmo životinje, šumske životinje koje su biljojedi. Hrane se biljkama, zec, hrčak, jelen, vjeverica. A vi sada prepišite ove riječi koje vidite na ekranu. I nabrojite biljojede. Thank you.
Dalje, meso jedi. Vuk, lisica, kuna, vidra. Ove životinje se hrane mesom drugih životinja. Prepišite također i ove riječi. Meso jedi, vuk, lisica, vidra, kuna. Dalje, svašto jedi. Kako sama riječ kaže, svašto jedi ili sve jedi, jedu sve. Dakle, i biljke i životinje. Tu ubrajamo medvjeda, zatim tu je jazavac, jež i divlja svinja. Zapišite životinje koje su svašto jedi. Ponovimo. Životinje dijelimo na domaće životinje i šumske životinje. Prema načinu ishrane dijelimo ih na mesojede, biljojede i svaštojede. Pogledajte neke zanimljivosti o životinjama koje sam pripremila za vas. Na primjer, jedna zanimljivost koja je vezana za zeca kaže: životinje koje predstavljaju plijen imaju oči smještene po strance pa imaju široko vidno polje, a time i bolji pregled na sve strane, što znači da u svojoj okolini može uočiti neprijatelja sa svake strane. Vjerujem da je ovo za vas jedna nova zanimljivost o zecu. Vukovi, to su prave obiteljske životinje koje skrbe ili brinu za svoje mlade, a ženki su vjerni tokom cijelog života. Vidre, zaljubljene vidrice ne samo da su vjerne svojim partnerima i zajedno brinu o kući i mladuncima, već čuvaju jedna drugu i dok spavaju, drže za šape kako ne bi otplutale jedna od drugih. Ježevi. Ježevi su lijepi, bezopasni i vrlo korisni. Ako živite u kući s okućnicom, oslobodit će vas puževa, zmijskih jaja, malih otrovnica i insekata štetnih za vrtove. Nadam se da su vam se svidjele ove zanimljivosti, a pokušajte i sami potražiti još neke zanimljivosti o divljim životinjama. Draga moja djeco, za domaću zadaću
ćete zapisati pitanja i odgovoriti na njih u svoje sveske. Prvo pitanje, nabroj divlje životinje. Odnosno prva rečenica, ovdje je više zapovjed, jer vidimo na kraju rečenice je uzvičnik, a ne upitnik. Ali sljedeći zadatak je u vidu pitanja. Kako dijelimo divlje životinje prema načinu ishrane? Treće, kako se zove bolest koju prenose divlje životinje? Četvrto, zalijepi slike divljih i domaćih životinja ako imaš. I peto, napravi od plastelina životinju. A sad možda se neko pita kako sad da napravi životinju od plastelina. Zato ću vam sada pokazati na koji način možete to da uradite. Ako nemate plastelin, možete da koristite glinamol ili, na primjer, čak se i od brašna može zamijesiti masa od koje se može oblikovati neka životinjica. Naravno, to ćete uraditi u dogovoru s vašim mamama. A sada pogledajte kako ćete da napravite životinjicu od plastelina. U ovom slučaju to je kravica. Draga moja djeco, hvala vam na pažnji i vidimo se opet sutra. Doviđenja!